Blagi zagorski bregi, poput božićnog kuglofa, tek radi dekoracije posipani su snijegom kao šećerom. Idealan su poligon za prve zračne korake školaraca letača zrakoplovnog kluba Parafrik, koji je nedaleko od Grapine u mjestu Radoboj organizirao zimsku letačku školu. Slabo zubato sunce mladim ikarima neće rastopiti krila, a hladnoća i zima neće ih spriječiti u pokušaju njihovog prvog visinskog leta. Ovo zimsko doba, evo iza nove godine, iako je vrijeme hladno, ali je pogodno upravo za takve letove jer je atmosfera najstabilnija. Natjecateljska sezona sada je davno završila i dakle to nam je upravo jedno razdoblje kada možemo školovati početnike da bi u proljeće mogli biti sigurniji i sposobniji za prave visinske letove, za ozbiljnije uvjete kada postane atmosfera nešto nestabilnija. Nestabilne su bile jedino glajderske kupole, koje su u rukama početnika nekako imale vlastitu volju kamo ići i kada poletjeti. Sad ste vidjeli kako ne treba. Evo, prvi let po zimi. Vidjet ćemo kako će izgledati. Ugođaj je super, hladno je, ali mora biti lijepo. Evo, prvi put sad letim. Uvijek postoji malo strah. Veselim se sletanju. No, da bi sletjeli, trebali su najprije poletjeti. Iako se na prvi pogled čini jednostavno, za ovaj prvi let pripreme su u teoriji i praksi započele još u jesen. Zbog sigurnosti, čak ni u zraku školarci nisu prepušteni sami sebi. Nagni se lijevo i povuci tu lijevu malo više, slobodno. Ok, tako idi prema sletištu. Upornost se ipak isplatila. Odlijepivši se prvi put od zemlje, školarci su bili nagrađeni ljepotom slobodnog leta, poput ptica, ali i hladnoćom. Bilo je odlično, evo. Vrućina od uzbuđenja, jer taman se čovjek ohladi lijepo u zraku od toga. Odlično. Još malo visine i super. Prva liga. Tako je lijepo da se na hladnoću zaboravi. Pa nije baš tak zima od adrenalina. Let je bio ok, miran, ali sletanje je bilo malo problematično. Sad je već postalo sve bolje i bolje. Ove visine su malo više i bolje je osjećaj. Pa volim letenje općenito zato što mi je mama padobranka, zato što ona voli takve sportove pa me i onda privukla na to pa eto, da probam. Brzina, visina, hladnoća. Odgovor na pitanje zašto nismo tražili. On se lako iščitava iz samog imena kluba, Parafrik, ili u slobodnom prijevodu letači čudaci. No, ako ih i pitate, kratko će vam odgovoriti. Mi znamo zašto ptice pjevaju. Nakon cijelodnevnog snimanja i smrzavanja, idem se ja malo zagrijati adrenalinom u visinama. Malo su mi se i usnice smrzle, jedva govorim koliko je hladno, koliko je zima. Onomu tko nije nikada ovo pokušao, teško je objasniti fantastičan osjećaj slobode u zraku. Kad poletim, najsličnije je osjećaju kada sanjam da letim, bez buke motora, bez ograničenja. Na sreću, kad se probudim, taj san se nastavlja. Ako i vi želite ostvariti svoje letačke snove, još se stignete prijaviti u Parafrikovu zimsku letačku školu, koja ponovno kreće početkom veljače. Pa možda i vas negdje u zraku ulove objektivi naše kamere.